Rade Ćurković, zastupnik HNL-a u Skupštini Livenjskog kantona, je posve iskren. Otkada je sjeo u skupštinsku klupu, nimalo ne skriva da se po prvi put u svom životu našao u takvoj situaciji da prima plaću koju nije zaradio. Koliko znam da se tuda cirka vrte oko 3000 maraka. To su prvi novci koje sam ja krajnjem slučaju dobivam koje nisam zaradio. Ali on nije jedini takav zastupnik. Od ukupno 25 u ovom parlamentu ima ih trenutno još 11. Zastupnik ima plaću 1500, 600, 700 maraka, ovisno o svom stažu, paušal 800 maraka, po sjednici 100. Topli obrok 186 maraka. A na posao nitko od tih profesionalaca nije dužan dolaziti. Pa profesionalni zastupnik bi trebalo dolaziti na posao, međutim, ako ćemo iskreno govoriti, ne postoji ni uvjeti gdje da ti ljudi dođu. Imamo jednu salu i ako bi svi došli u tu salu, vjerojatno ne bi mogli ni sjesti. Naravno, profesionalni zastupnici sasvim razumljivih razloga ne odlaze ni na bolovanje. Godišnje iz kantonalnog proračuna povuku više sredstava nego što iznose ukupni poticaj za razvoj malog i srednjeg poduzetništva, koji ove godine ukupno iznose 350 tisuća maraka. Ja se apsolutno slažem sa većinom argumenata, samo glupo mi je da se ti argumenti povlače kod usvajanja proračuna ili slično. Evo 20 godina, šta se mijenja? Ništa. Ništa. A kako bi se i mijenjalo kada je politika postala najunosnije zanimanje u našoj zemlji? Ja to vežem za odgovornost svakog od nas koji se bavi politikom i koji će odgovarati građanima koji su ga birali unutar te priče. A posljedica te i takve odgovornosti je takva da je iz godine u godinu običnih stanovnika u ovom kantonu sve manje, a političara i proračunskih sredstava za njihove potrebe sve više.